Dobro, evo hvala vam lijepo, sve pozdravljam i evo zajedno sa svojim kolegama nakon što je predsjednik Vlade predstavio paket mjera koji je evo dugo pripreman i naravno dugo očekivan, sveobuhvatan, snažan paket mjera koji naravno izazvan i ovom globalnom krizom i cijelom situacijom koja se događa posljednje vrijeme, paket koji je ukupno težak oko 21 milijardu kuna, koji naravno uključuje pomoći i subvencije našim građanima, našim poduzetnicima, javnom neprofitnom sektoru kad govorimo o električnoj energiji, kad govorimo o plinu, koji uključuje paket mjera našim poljoprivrednicima, ribarima, prometu, znači dijelu koji se odnosi na javni prijevoz putnika, paket mjera koji se odnosi na ograničavanje pojedinih artikala, prehrambenih proizvoda, vidjeli ste kojih je točno svih 9, i naravno paket mjera koji se odnosi i na budućnost kad govorimo o zelenoj tranziciji, na obnovljivim, na obnovi zgrada i naravno olakšavanju i realizaciji projekata solarnih elektrana. Tako da evo smatramo da je to zaista veliki posao koji je napravila Vlada Republike Hrvatske u suradnji svih resora. Činjenica je da je ovo nešto što će puno pomoći prvenstveno našim građanima, naravno i javnom neprofitnom sektoru, komunalnim poduzećima koji su se u posljednje vrijeme susretali sa nepremostivi, da tako kažem, problemima i izazovima, to su i cijene električne energije koji su rezultirale onda i povećanjem i javnog prijevoza i cijene vode i svega onoga što je naravno sve to povezano. I u tom smislu smo sagledali sve aspekte i donijeli jedan kvalitetni paket mjera koji će definitivno pomoći da naši sugrađani, poduzetnici također, jer smo i njih obuhvatili ovim paketom, mogu lakše funkcionirati, da održimo gospodarski rast, da održimo dinamiku gospodarstva. Tako da evo, mi smo ovdje danas da ne ponavljamo sve skupa, da vam odgovorimo na konkretna pitanja. Kolega Filipović koji se bavio prvenstveno i čiji je sektor predlagao ovo što se tiče električne energije i plina, koji je zapravo najudarniji i najveći kad gledamo financijski i najizdašniji, da tako kažem, a onda u drugom redu naravno i ostali kolege koji vam stoje na raspolaganju. Evo, hvala vam lijepo. Osim toga, naravno tu se moramo dotaknuti i prijedloga Vlade novog oporezivanja ekstra dobiti, tako da tu smo vam na raspolaganju oko svih pitanja. Hvala vam lijepo. Samo na početku, samo kratko reći, kad sve ovo stupa na snagu, evo primjerice ovih 9 zamrznutih namirnica, kad to sve građani mogu očekivati? Odmah čim su danas donijete odluke stupaju na snagu i odmah će biti u realizaciji, nema čekanja. Ministre, je li itko od vas, mi smo pokušavali, pa nam nije išlo, od ovih 20,998 milijardi, meni se čini da najviše zapravo ide na teret HEP-a. Tu su unutra i nekakva potencijalna jamstva i moguće porezne olakšice. Koliko doista ide izravno transfera iz državnog proračuna ukupno, a koliko ide na teret HEP-a i koliko je ono što se računa povući iz EU? Pa ono što znamo u ovom trenutku, znači prvo mjere se donose za 6-mjesečni period do 31.3. sljedeće godine. Ono što će HEP preuzeti, otprilike, taj izračun imamo, to je negdje između oko 6 milijardi kuna, tako je. Što se tiče poreznih olakšica i smanjenja trošarina na gorivo, to vam je 2,8 milijarde kuna. Ove naknade koje idu socijalno ugroženim skupinama su 2,5 milijarde kuna, energetska obnova negdje oko milijardu, tako da i onaj ostatak koji idu bespovratne potpore poduzetnicama za energetsku tranziciju oko 2 milijarde kuna i kreditna sredstva koja se odnose na HBOR i obrtna sredstva, to vam je negdje oko 6,9 milijardi kuna. Ukupno 21 milijardu. Ove dva razreda za struju. Ovaj do 2500 u polugodišnjem. Govorimo o 2000 za kućanstvo. Je li to ova sadašnja cijena koju imamo? Znači nema povećanja? Ne. Koliko je u postotku ovo povećanje iznad 2500?
Ono vam je, znači ovako vam je, u brojima to vam je negdje 59 eura. Na 83, a koliko ne, je to? Ne, 88. 88. Da, iznad 2500 potrošnja, iznad šestomjesečna potrošnja, iznad 2500, jesam upravo? Je, 88. 88. Koliko posto, ministre? 50%. Dobro, izračunaj. 50%. Dobro. To vam je 50% u odnosu... Za potrošnju, dobro. Tako. A za javne ustanove rečeno je... 62 eura. U odnosu na sadašnju cijenu? To je 3 eura više.